lijepim riječima, hvala predsjednici na riječima podrške i lijepim riječima koje ste mi uputili. Hvala vama koji ste se ovdje okupili, nažalost, u malom broju zbog još uvijek važećih epidemioloških razloga. I hvala svima koji nas prate putem društvenih mreža i portala. Znači, drage sugrađanke i sugrađanke, znate da nisam nov na političkoj sceni grada Slavonskog Broda. Većina zna moje ime i prezime, većina zna da sam rođen u Slavonskom Brodu. Odrastao sam u mikrorajonu, a trenutno živim na Lutvinki. U Slavonskom Brodu sam cijeli život i tim ulicama danas vraćaju i moja djeca. Nažalost, kao što znate, sve manje djece na ulicama grada Slavonskog Broda i svi ovdje prisutni, ali baš svi, možete nabrojati najmanje tri mlade obitelji koji su, nažalost, sreću mogli potražiti negdje drugdje. Kao što sam rekao, nisam novi. Naučio sam jednu dobru životnu lekciju 2013. godine koja me osnažila i kroz životno iskustvo sam naučio puno toga. Međutim, nažalost, Slavonski Brod u tih 8 godina nije naučio puno. Naprotiv. Cijelo vrijeme nas truju sa sitnim politikanstvima, sitnim potpetanjima. Stalno nas svađaju sa drugima i tako prikrivaju svoje neuspjehe i svoje neznanje. Također, stalno daju dojam da se brinu o gradu Brodu, međutim, brinu se više o svojim pozicijima i stvaranju novih pozicija. Presporo napredujemo, stvarnih promjena nema, a drugi nas prestižu. Slavonski Brod ima potencijale, stalno pričamo o tim potencijalima, nikako da ih koristimo. Prije 8 godina sam pričao kako nemamo pravu poduzetničku zonu i, nažalost, taj bi govor mogao ponoviti i sada od riječi do riječi. Nažalost, Slavonski Brod je postao grad propuštenih prilika. Posljednjih godina obilazim Hrvatsku, sudjelujem u kreiranju i provedbu mnogih projekata financiranih iz EU sredstava i vidim kako mnoge sredine napreduju velikom brzinom naprijed. Naš grad i dalje stoji na mjestu. No, bezidejno, tromo, umorno upravljanje gradom prestati će u svibnju ove godine. Vremena se mijenjaju i moramo izabrati ljude koji su svjesni situacije oko nas i koji mogu držati tempo modernog vremena. Zato ćemo ubaciti u višu brzinu, dati gas i osigurati da Slavonski Brod krene prema naprijed. To znači da ćemo ubrzati, naravno, prvenstveno gospodarski i infrastrukturni razvoj. Nažalost, investitori nas trenutno zaobilaze, jer ne znamo pričati s njima, ne znamo im ponuditi i nemamo im šta ponuditi. U dogovoru sa državom riješit ćemo zemljište na ulasku u Brod, infrastrukturu ćemo ga opremiti i raditi aktivno na promociji. Grad Brod će dati podršku svima koji u Slavonskom Brodu žele pošteno raditi i zapošljavati. Imamo potencijal i koristit ćemo ga od svibnja ove godine. Isto tako, uspjeli smo se izboriti za sve učilište, međutim, tu ne smijemo stati. Također, moramo dati gas i ubrzati razvoj sve učilišta. Moramo ga pripremiti za potrebe sadašnjeg, ali i budućeg gospodarstva i naše grada, i naše regije, i cijele Europe. EU fondovi se koriste, ali nažalost samo preko državnih projekata. Da, oni su države od kojih se stvarno stvaraju neprijatelji. Nažalost, nema se dovoljno inovativnosti i znanja da se europski fondovi koriste u punom smislu riječi za dobrobit grada Slavonskog Broda. To nije dojam, to su činjenice o kojim brojevi dobro pokazuju i dokazuju. Naravno, moramo ubrzati razvoj infrastrukture. Ako ga ubrzamo, razvit ćemo, odnosno izgradit ćemo istočnu veznu cestu, izgradit ćemo aglomeraciju Brod 2 i mnoge velike projekte. Olakšat ćemo našim građanima energetsku obnovu svojih obiteljskih kuća i svojih zgrada i na taj način ćemo im omogućiti da imaju toplije domove i više novaca u svojim novčanicima. A oni koji nemaju dovoljno sredstava da pokriju i one osnovne troškove, grad proći im to pokriti. Također ćemo subvencionirati i obnovu fasada u centru grada. Pa zar nije sramota da, evo, više od 26 godina nakon završetka rata u centru grada po nekim fasadama još imamo rupe od gelera. Ako promijenimo tempo i damo gas, Slavonski Brod može postati grad koji se bori i za sve svoje stanovnike. Nažalost, trenutne situacije to brojke također pokazuju da zaposlenost stagnira, da nema otvaranja novih radnih mjesta. Naši stariji sugrađani žive pod teškim teretom malih mirovina i visokih troškova, a mladi ljudi se iseljavaju u Zagreb i inozemstvo jer ne mogu dobiti posao. Ali što je najtužnije, iseljavaju se jer u Slavonskom Brodu ne vide perspektivu. Imamo potencijal i od svibnja ćemo ga koristiti. Korist od poštenijeg i dinamičnijeg grada imat će i umirovljenici.
U ministarstvu trenutno se bavim projektom Zaželi, koji zapošljava puno žena koji vode brigu o puno starijih osoba. Takve i slične projekte ću provoditi i u Slavonskom Brodu, tako da će svi biti na neki način zadovoljni. A posebnu pozornost posvetit ću osobama sa invaliditetom. Bili smo grad prvoligaša i ako se ujedinimo i damo gas, to ćemo opet postati. Podržavat ćemo sportske kolektive, posebno one koji se bave sa mladima i posebno oni koji su u višim rangovima natjecanja. I ono najvažnije, promijenit ćemo način upravljanja gradom. Udarit ćemo novi tempo koji će gradske službe i gradska poduzeća morati držati. Nažalost, trenutno su gradske institucije zatvorene za javnost i nisu uzor dobrog upravljanja. Moje ruke su čiste i takav će biti i grad. Znači, sve transakcije i sve javne nabave bit će transparentne. Sve. Građani će moći vidjeti gdje idu njihovi novci, odnosno u šta se uplaćuju sredstva iz gradskog proračuna i na taj način će moći kontrolirati šta se radi sa njihovim novcem. Mjesni odbori će dobiti svoja sredstva i moći će odlučivati u koje će programe i programe ulagati. I također, nijedan dio grada Slavonskog Broda, bez obzira za koga glasuje, neće biti izoliran i neće biti ucjenjivan.